Strešnjevke u zoru. Jutro je. Otvaram prozor. Nebo se pjeni. Ispod oblaka što huče, iz daljine bešumno gledaju me krovovi sneni. I prije no što svuče svoj ogrtač posvema milostiva zora i pozlati sve što pozlatiti može izdašna hora, moj čas osjećam još došao nije. Pod škrtom svjetlošću sve iste sada kao davno prije. I previranje ovo iznad grada koji u svom naručju ziba me kao nekad i njegovih krovova trepte i nijemi. I doista kao da uvijek tako je bilo, kao da mrtvo je još sve što živi. Neuskrsli drijemi, ukočeno vrijeme, dok samo odrešeni moj pogled sivi puca na sljeme.